Zdravko Višnjić. Nalazimo se u Očevi, podnožju planine Zvijezde, a zaseok u Očevi zove se Dobrić. Ja uvijek kažem Dobrić je predgrađe Zvijezdan grada koji je postojao na zvijezdi. Ja i moja supruga odlučili smo se za povratak, da nađemo mjesto gdje ćemo biti zadovoljni, gdje ćemo naći sreću i gdje ćemo spojiti tu ljubav vezanu za prirodu i za tradiciju. To je stara kuća mojih predaka gdje sam proveo djetinjstvo pod jelicama, pod mjesecom, pod zvjezdanim nebom, odnosno gdje sam sreću doživio. Sama zvijezda Očevja isto nekako nas je prihvatila i cijela okolina, tako da tu neku podršku od prirode, od mjesta, od same kuće dobili smo odmah na početku i sve nam je bilo lakše. Ipak smo odlučili da ćemo to podijeliti sa drugima, zato što toliko ljepote i takvih mjesta šteta je samo za nas dvoje. Za neko ime mjesta, odnosno centra, dugo smo razmišljali i onda smo to prepustili drugima da nam pomognu i tako da je ostalo pod tim imenom Bosnjan Vudis, koji otvara vrata svima koje interesuje priroda, koji imaju takve ciljeve, koji poštuju ekologiju i prirodu, da donesu svoje ideje, da borave tu, da se odmore. Izobilje tišine, a tišina je, znamo svi, najjači zvuk na svijetu. Najjednostavniji, najobičniji stvari koje nam danas trebaju znat naložiti vatru, nabrat borovnicu, nabrat jagodu, prošetat, udahnut miris borovih iglica, jelini iglica koje nevjerovatno koliko utječu na opuštanje. Znači što više najjednostavnijih stvari gdje to sve skupa čini jedan za svakoga mir koji trebamo svi. Dugotrajnim radom smo uspjeli nekako sačuvati ono sve što je trebalo sa osjećajem. Znali smo šta treba sačuvati, šta se mora izmijeniti. Tak velikih izmjena nije bilo, osim jednostavno istim materijalom i istim materijalom da bi se sačuvala ta atmosfera, znači drugog načina nije bilo. Naravno, to duže traje, ali smo uspjeli, tako da sad kad je gotovo sve u svakoj prostoriji osjeti se kroz sam namještaj, kroz materijale kojima je kuća urađena, obnovljena, restaurirana, tako da to daje taj efekat koji smo željeli. Na početku nismo bili sigurni da li ćemo to uspjeti, znali smo onda da to puno duže traje, od malih detalja i prozora i jednostavno vrata gdje moraju još uvijek jednim dijelom da malo škripi, tako isto pod stari koji je trebao se popraviti. Da svaki detalj govori za sebe. To jest bio cilj kako sačuvati, ja sam imao osjećaj da kuća u stvari to traži, da je sama tražila šta treba ostati da bi se ona opet bolje osjećala. Cijeli namještaj je urađen ručno, zato što prvi moji radovi su bili sa djedom u njegovoj maloj stolariji koja je bila negdje ovdje i tako da je to ta povezanost da je ostalo i zato sam se odlučio da ipak će to sve sporije trajati, ali da će sve biti od kreveta, stolova, lampi, malih detalja, fotelja, polufotelja, da će sve biti ručno izrađene. To je kao poklon neki
tom prostoru, odnosno kući. Čini mi se da sam uspio i nevjerovatno ja sam koliko se lijepo osjećam u tome kad sjedem, kad dođem do kuhinje, kad sjedem za ovaj stol koji ima 1000 sličica u sebi, a svaka sličica ima jedno slovo i neku riječ. Tako da uvijek kroz to dobijem još i želju i volju i neku snagu da mogu, čini mi se da bi mogao još toga dosta uraditi. Naravno, poslije jednog lijepog provedenog dana, lijepo se vratiti u kuhinju, u dnevni boravak, odnosno u salu, gdje sve te lijepe doživljene momente tokom dana možemo ispričati sa drugim uz dobru hranu, uz jedno posebno piće koje će svako sebi naći, uživati također u atmosferi i namještaju i stolovima koji su napravljeni od daske, od hrasta koji je preko 250 godina star i svaki od njih ima opet svoju priču, pa ako ne pričamo mi, pričat će takvi dijelovi ovakvih prostorija. Naprimjer kao ovo srce koje je bilo godinama unutra u malteru, tako da ne znamo koga je postavio, zašto, s kojom namjerom, uglavnom skidajući stari malter, mi smo ga našli, naravno da smo bili sretni i dali mu jedno značajno mjesto. Odakle ime Dobrić, mi ne znamo, ali bez obzira Dobrić, prelijepo ime, prelijepo mjesto. Kako je dobio ime više nije važno. Naš zadatak je da ostane Dobrić i ja mislim da ćemo u tome uspjeti.